Svašta Antunovac ima, moram reći i spomenuti Kolođvar, vrlo blizu od Osijeka. Evo, pitam se koliko Osječana zna za Kolođvar. Ja neću više ništa reći, Antunovčani znaju. Samo toliko. Ja sada najavljujem mušku pjevačku skupinu, vrlo mladu, iz Ivanovca. Jesu mladi dečki, jeste tu? Jeste se posložili? Mladi, prosjek, neću reći koliki, ali najbolji. Izvolite. 17 godina, kažu, veliki pljesak. To su baje. A kapela pjevanje, znači dvoglasno, troglasno. Osnovani su 22.11.2012. Nisam pogriješila. Ne, Sveta Cecilija je to. Evo piše tu. Djeluju pri Katoličkom glazbenom društvu Svete Cecilije. Pjevaju stare slavonske dvoglasne i troglasne napjeve, korizmene i božićne napjeve. Imate 40 nastupa iz svašta nešto, neću ja duljiti, nego idemo mi uživati. Eto, momci od 17, izvolite. Iz zrna oblačenja
Zahvaljujemo se muškoj pjevačkoj skupini Baje iz Ivanovca. Moram napomenuti da su Baje najbolja a cappella muška pjevačka skupina Osječko-baranjske županije, a također su potvrdili natjecanje na 3. Bečar festu u Babinoj Gredi koji će se održati početkom mjeseca kolovoza. Pa evo još jedan puta pljesak za Baje.